kao prvo želim da se on vrati svoje van svoje majci koja je sigurno propatila zbog ovo što se desilo svome Rudiju, a mi svi smo s njim. Za mene osobno i za ljude s kojima se družim znači puno. Sretni smo, zadovoljni smo, a vjerujem kad malo vremena prođe da i za grad Zagreb i za njegove građane će značiti puno. Jer bez obzira što tako pričao i mislio, ovaj grad niti imao, niti vjerujem da će imati u ovom vijeku bolje gradonačelnika i potreban. Ali danas ovdje čekam prvenstvenog prijatelja, a usput i gradonačelnika grada. Ne ispred! Kako mi gdje? Ne ispred, ljudi, ne ispred samo. Ne ispred! Ne ispred! Ne ispred! Ko to spoti će mi najpametniji na svijetu? E, foto ću Bandić, evo, može kratak komentar. Hvala. Odakle novci, gospodine Bandić? Samo malo. Ajde, tiši. Šef, ne bol. Bog. O, Bog. Ja istim. Hodi Bog, hvala vam, hodi Bog. Hvala vam, Bog, moraš. Ok. Čuvaj, ajde. Hodi u kurac. Hodi se magniti.